Imate li komentar na to? Možete li nešto odgovoriti? Ja kažem, uopće nisam ni vidio što govore. Prvo, ovaj paket izmjene mirovinskog zakona ima dva cilja. Jedan, veće mirovine umirovljenicima, dva, manje naknade koje se plaćaju. To su temeljna dva cilja. Što se tiče ideje i mogućnosti u alternativnim investicijskim fondovima, riječ je o ideji koja se razvija iz konteksta preporuka OECD-a, a znate da smo u procesu pregovora i pristupanja OECD-u, koje očekujemo u prva tri mjeseca po našoj današnjoj procjeni 2026. godine. Ideja je da OECD smatra da treba smanjiti izloženost mirovinskih fondova u vezi njihovih ulaganja u državne obveznice, pa im se mogućnost stvaranjem ovakvog alternativnog investicijskog fonda daje na raspolaganje investicije u druge oblike. Kao što znate, sam zakonski prijedlog govori o mogućnosti i činjenici da će vlada u roku od godinu dana donijeti uredbu kojom će to pobliže regulirati. Bilo kakve insinuacije o kojoj mi govorite su potpuno neutemeljene, ja bih rekao nebulozne, a dobro, koje vi prenosite, ja nisam ni vidio ni čuo, nemam vremena biti za to, tako da... Znate kako je, dvije političke Hrvatske, jedna radi i druga grinta. Hvala. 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 Hvala.